U ovom videu upoznat ćemo se s digitalnim alatom WordWall. WordWall je digitalni alat koji nudi mogućnost izrade različitih tipova interaktivnih zadataka. Alat je dostupan i na hrvatskom jeziku, pa je važno provjeriti postavke jezika u desnom kutu korisničkog sučelja. Prvi korak je naravno registracija. Registrirati se možemo našim Google računom ili adresom naše elektroničke pošte. Nakon registracije prijavljujemo se u naš račun. Prijavom u naš račun otvara nam se naše korisničko sučelje. U izborniku značajke možemo naći odgovore na neka pitanja koja će nam se eventualno pojaviti prilikom rada s ovim digitalnim alatom. U izborniku zajednica možemo pretražiti zadatke koji su izradili drugi korisnici. Zadatke možemo slobodno koristiti ako su javno dostupni. Zadatke koje mi želimo izraditi kreiramo na izborniku Kreiraj aktivnost. Nudi nam se cijeli niz različitih interaktivnih zadataka i biramo one koje nam najbolje odgovara. Sve aktivnosti koje izradimo nalaze se u izborniku Moje aktivnosti. Aktivnosti koje smo izradili možemo spremiti u foldere kako bi bili pregledniji i organiziraniji.